Europske unije u svojim državama već mjere najavljuju, već rade planove, mi ni jedan plan od naše vlade za jesen nismo još čuli. Što se priprema? Mi smo sada u fazi da smo dan nakon usvajanja eura, na jesen ćete vidjeti paket, vlada ima prilike danas je bila sjednica vlade telefonska od jutro i o potpori ovom prijedlogu ustavnih promjena, sutra je ratifikacija protokola o članstvu Švedske i Finske u NATO, sutra ćemo obraniti ministra Grlića Radmana, predstaviti potpredsjednika vlade Vukovića, predstavit ćemo ministra financija Primorca, oni će se izglasati, riješili smo, nakon što sam ja zaustavio glasanje u Saboru, u ovom zakonu o sigurnosti na cestama, ovo pitanje koje se odnosilo na obiteljske liječnike, vlada radi ne intenzivnim tempom, nego 300%. Sad kad završi sjednica Sabora, imamo vremena u novom timu i novoj ekipi pripremati pakete za jesen, pa će biti vremena. Što ste vi nabrali, to ništa ne znači mladim ljudima koji imaju problem s inflacijom? Pa ne znači mladim. To što ćete vi izglasiti novog ministra, konkretno nema. Mi smo dali paket od 5 milijardi kuna, da nije bilo paketa od 5 milijardi kuna, problemi rasta cijene energenata uvjetovani ruskom agresijom na Ukrajinu bi se osjetili. Ali od tada se odnosno na inflaciju? Za članstvo, i za građanstvo, i za poljoprivredu, i za ribare, i za naše uvjetovanje. Ali inflacija se od tada odnosno od tog paketa. Nije nam nismo napravili naše uvjetovanje? Mi radimo stalno, pratite nas. Imaš pitanje za ovdje? Jesu li najavljene izmjene zakona vezana za obranu i uzimanje ovlasti predsjedniku Milanoviću? Pa mislim da je ministar nešto danas već objašnjavao o tome, dakle to je tema koja traje već jako dugo. Koliko ja znam, ideja je ministra da se preciziraju neke odredbe koje su očito nedorečene u zakonu obrane i uzrokuju određene poteškoće, to nije nikakva nova tema. Kako komentirate uklanjanje žilet žica na granici sa Slovenijom? Dobro. Poznati će određeni problemi, određeni teret odgovornosti. Tražio sam od ministra Božinovića da se revidira taj jedan članak u kojem se radi. On je sjeo sa predstavnicima liječnika i našli su formulaciju koja je prihvatljiva svima. Vlada će sutra na sjednici predložiti amandman, zakon će se nakon toga usvojiti. Svi će biti zadovoljni, neće niko biti nasekiran da neće moći voziti auto, a opet ćemo znati da li je netko dobio ono što je najvažnije, stručni savjet liječnika da ne vozi ako je slučajno primio neku terapiju koja može smanjiti koncentraciju, sposobnost, nestabilnosti. Moramo naći taj balans između sigurnosti, odgovornosti liječnika i konačnici odgovornosti pojedinca. Tako da, kao i u svakom važnom pravnom pitanju reguliranja, treba dobro procijeniti što je pametno i dobro. Ja sam shvatio u tom trenutku da imamo neki problem, pa smo malo detaljnije pogledali, pa smo našli rješenje. To vam je lijep primjer komunikacije, dijaloga ili ne nekako forsiranja stihijskog stavljanja nešto u jednom glasanju, nego kroz dijalog dovođenja rješenja s kojim svi mogu biti zadovoljni. Mislim da je to poanta i mislim da su se tako koliko je meni poznato, očitovali već predstavnici liječnika osobe obiteljske medicine, što mislim da je dobro, to je nešto da ću sutra na ovom dijelu sjednice.